Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo. Moj gost je, kao što sam najavio, predsjednik Hrvatske tehničke komore Krešimir Luetić. Dobar dan, dobrodošli gospodine. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, u najavi ovoga sam rekao da ste vi u iščekivanju premijera, odnosno njegova poziva za sastanak, a koji vas za sad ignorira. Je li vas možda u međuvremenu zvao premijer Andrej Plenković na razgovore? Ne, poziv nismo dobili. 18. ožujka, kao što ste podsjetili u uvodnom dijelu, je bio najveći prosvjed liječnika u povijesti Hrvatske i tad je poruka liječnika bila da je premijer na potezu. Jasno, mi smo očekivali da nas taj dan, dakle tu subotu kad smo bili na Markovom trgu, podsjetit ću 3000 liječnika iz cijele Hrvatske, da nas tad primi premijer, što bi bilo primjereno, što bi bilo zapravo i normalno. Međutim, evo, niti 2,5 tjedna nakon toga još nema poziva iz ureda predsjednika Vlade. Bili ste ipak s ministrom Berošem, mislim predstavnici ovih 5 krovnih liječničkih udruga. Prije ste rekli da nemate što s njim razgovarati. Zašto ste išli na taj sastanak? Ne bih rekao da smo, barem ja nisam rekao da nemamo što razgovarati s njim, nego da je premijer na potezu. Dakle, mi smo iz svih dosadašnjih razgovora shvatili da ministar ima određene ovlasti koje su limitirane. Dakle, on sam spominje u tim našim razgovorima međuresornu suradnju, odluku Vlade i tako. Dakle, mi smo procijenili da jednostavno ministar Beroš više nije instanca koja može riješiti zahtjeve krovnih liječničkih organizacija i zato smo tražili i dalje tražimo prijem kod predsjednika Vlade, a na sastanke u ministarstvu ćemo se odazivati, odazivali smo se, jer spremni smo na razgovor. Mi dakle ne bježimo od razgovora i znamo da ćemo na kraju kroz razgovor doći do rješenja prije ili kasnije. Međutim, ako se zahtjevi uporno ignoriraju i ako se rokovi koje je ministarstvo samo sebi postavilo prebacuju za nekoliko mjeseci, onda nemamo što više čekati. Onda je to jasna poruka liječnicima. Dobro, na tom sastanku je li došla neka bolja ponuda ili se došlo do nekog pomaka u odnosu na ono prije? Mislim, u međuvremenu možda je te limitirane, kako kažete, ovlasti Beroševe, premijer malo delimitirano. Potaknuo. Mi smo na sastanku samom od ministra čuli da će nam on za 2 dana dati rokove. Jel? I zapravo on je neki način prije, dakle prekjučer na tom sastanku se osvrnuo i na te rokove koje je prethodno dao. Ja ću podsjetiti, u 8. mjesecu prošle godine smo ministra pitali: vi dajte rokove. Nećemo vam vi postaviti. Vi dajte rokove, ministre. Ministar je dao rok za uredbu do kraja godine, rok za zakon kroz sljedećih, dakle, 1 godinu, odnosno do kraja proljetnog zasjedanja Sabora. On je postavio rokove koje sam nije ispoštovao. Dakle, na ovom zadnjem sastanku prekjučer je ministar Beroš rekao da će danas, dakle u srijedu, odnosno za 2 dana, to je danas, dati rokove. Pa evo, nove rokove. Evo, čekamo, današnji dan je dug, pa imamo vremena još pričekati. Ali može to napraviti javno, recimo na presici u povodu Svjetskog dana zdravlja? Moguće, sata, čujem da je najavljena. Ili će vam slati nešto? Pa pismo. Najavio je da će pisano poslati, tako je najavio i to javno komunicirao, tako da evo, do sad, do mog dolaska ovdje, nismo ništa pisano dobili, ali vjerujem da će se na to osvrnuti i na ovoj presici koja je sazvana u 2 sata. Dobro, liječnički sindikat provodi pripreme za štrajk, do kraja ovog tjedna će biti i skupština koja će odlučiti o tome. Dakle, to ništa ne može spriječiti. Ili bi spriječio sastanak s premijerom, pa onda neki dogovor s njim? Ili... Pa gledajte, liječnički sindikat, naravno, krovne liječničke organizacije podupiru sindikat u toj aktivnosti, nastavlja se pripremama za štrajk. Jedina koja može donijeti odluku o štrajku je skupština liječničkog sindikata 2/3 većinom. Kao što je predsjednica doktorica Čulinović-Ajić rekla, ona će biti održana do kraja ovog tjedna i ja vjerujem da će oni donijeti odluku u smjeru u kojem se ide, a to je odluka o štrajku. Hoću reći, sad ako Beroš da neke te rokove, neće to promijeniti vašu odluku. Mislim, kažem, skupština je tako odlučila, ja nisam član skupštine liječničkog sindikata, ali ne vidim, ne znam, evo, pričekajmo vidjeti koji su to rokovi. Međutim, uredba koja je jedan od zahtjeva koja se trebala donijeti prije 4 mjeseca, može se donijeti sutra, mogla se donijeti jučer. Dakle, uredba je na Vladi koju Vlada može donijeti na bilo kojoj sjednici. Može donijeti ovaj tjedan, mogla je prošli tjedan, uredba o koeficijentima. Dakle, jedan od prvih i, rekao bih, jednostavnijih zahtjeva koji je bio postavljen. Dobro, i taj zahtjev kad iznesete premijeru, ako dođe do toga sastanka, on to može riješiti sutra i onda više nema razloga za štrajk, ili? Ne bih rekao, postoje još dodatni zahtjevi. Jel? Jedan od glavnih zahtjeva također je zakon o radnom vremenu, odnosno o radno-pravnom statusu liječnika. On je
obećan do kraja proljetnog zasjedanja Sabora, dakle za nekakvih 3 mjeseca od danas, ali da bi on u tom roku uopće bio donešen i bio objavljen u Narodnim novinama, on je već trebao biti u, ja bih rekao, u proceduri barem Vlade, a možda već i proći prvo čitanje Sabora. Dakle, možda u nekoj jako brzoj varijanti se može donijeti u ova 3 mjeseca kroz 2 čitanja, kroz uobičajenu proceduru, ali tu dobro kasnimo već. A čini li vam se da ima volje za to ili da će se to uopće dogoditi osim ako ne bude vlada suočena sa štrajkom? S obzirom na to da jedini komentar premijera koji imamo je to da će on ući u COP pa vidjeti koliko vas liječnika ima veću plaću od njega. Osvrnut ću se i na to, ali evo dopustite mi prvo da kažem, mi smo se zadnji puta kao liječnici, kao predstavnici krovnih liječnih organizacija sa premijerom Plenkovićem sastali prije 3,5 godine. Dakle, to je bilo krajem 2019. prije pandemije i tad smo upravo razgovarali o problemu radnopravnog statusa liječnika, o protuzakonito velikoj prekovremenoj satnici, o tada još nereprezentativnom liječničkom sindikatu i na tom sastanku tada je još bio bivši ministar zdravstva, profesor Kujundžić, je ministar, tadašnji ministar rada je bio na tom sastanku, zapravo shvatio da je Zakon o radnopravnom statusu liječnika jedno rješenje koje nam treba u sustavu. Dakle, imamo protuzakonitu veliku prekovremenu satnicu liječnika, imamo problem manjka liječnika u nekim sredinama koji se ovim zakonom može urediti, dakle privlačenje liječnika u manje atraktivne sredine, i na neki način je tada vlada, ne na neki način, nego vlada i ministarstvo krenulo u smjeru donošenja tog zakona. Tada, prije 3,5 godine. I u sljedećih 3 godine ga uredno prepisuju u svoj plan normativnih akata. Ministarstvo zdravstva i Vlada Republike Hrvatske u svoj plan zakonodavnih aktivnosti iz 2021. 2022. 2023. uvijek piše Zakon o radnopravnom statusu liječnika. Međutim, na njemu se nije aktivno radilo sve do prije evo mjesec dana kada je bio najavljen prosvjed. A zašto? To je pitanje. Mislim, što vam kaže Beroš kad ga to pitate? Pa evo, uvijek je pandemija jedna od generalnih razloga zašto je sve stalo. U konačnici, gledajte, da budemo sasvim jasni, za 2 godine pandemije, dakle onog najgoreg dijela pandemije COVID-a koji je iza nas, mi kao liječnici uopće nismo otvarali pitanja tarifnih zahtjeva, zakona, zato što je naš fokus bio tada usmjeren na borbu protiv pandemije i spašavanje života i zdravlja naših sugrađana. Jel? Ali prošle godine smo u konačnici dovoljno strpljivo čekajući otvorili tu temu. Još jednom ponavljam, rekli ministru da kaže rokove koji su realni, složili se s njima, da bi oni na kraju bili prekršeni. Mislim da smo pokazali maksimalnu strpljivost i maksimalnu suradnju u kontekstu cijele ove priče. Ja vam ponavljam, 3,5 godine traje priča o Zakonu o radnopravnom statusu, o uredbi o koeficijentima se razgovara više od 2 godine. Dakle, nema ishitrenih poteza. Iz vlade uzvraćaju s tim podacima koliko je narasla plaća u mandatu ove vlade liječnika i kažem opet s tim podacima pojedinačnih slučajeva kojih ima. Ja sam shvatio njega da on kaže valjda 2000 liječnika. Da, sad ću još jednom ovdje ponoviti vrlo jasno. Dakle, moramo odvojiti plaće od primanja. Plaća je ono što dobijete vi, bilo ko drugi, za svoj 40-satni radni tjedan, dakle za onaj rad koji imaju uobičajeni radnik u Republici Hrvatskoj. Nijedan liječnik nema plaću veću od premijera. Nijedan liječnik. A ako neko od liječnika, a njih može biti i više stotina, ima toliko veliku prekovremenu satnicu da praktički odradi 1,5 radno vrijeme u jednom mjesecu, dakle satnicu koja je potrebna za mjesec premaši za 50%, ima po 80, po 100 prekovremenih sati mjesečno, onda on zasigurno može imati veća primanja taj mjesec od premijera i od možda nekih drugih dužnosti. Dobro, može li općenito govoreći imati vrhunski liječnik veću plaću od premijera? Mislim, pa naravno, ako pogledate na zapad, nisu predsjednici vlade najviše plaćeni u svojim državama. Dakle, to može naravno imati vrhunski liječnik. Ja tu ne vidim poseban problem, ali kad govorimo o ovom konkretnom slučaju hrvatskom, dakle, nijedan liječnik nema veću plaću od premijera. Dobro, rekli ste više zahtjeva, nisu u pitanju plaće, nego općenito stanje u zdravstvenom sustavu. Na to ministar i vlada uzvraćaju, pa evo, upravo je u tijeku reforma, usvojili smo sada 2 ključna zakona nova. Ministar govori da praktički je to u tijeku. Vidite li vi to po bolnicama? Evo, ja ću vam reći ono što mi vidimo. Ono što mi vidimo, dakle, mi zadnjih godina govorimo da se, recimo, primarna zdravstvena zaštita urušava. Međutim, mi vidimo da se ona već dobro urušila, dobrano urušila. Evo vam jedan primjer. Ja radim u bolnici, ja sam gastroenterolog i
svaki tjedan imam i ambulantu gdje dolaze pacijenti, dakle, na kontrole, na preglede. I obično postavi mi pitanje koji je vaš obiteljski liječnik, odakle dolazite, da li je... Dakle, sve češći odgovor koji ja u bolnici čujem je da zapravo ni ne znaju prezime obiteljskog liječnika jer se toliko brzo mijenjaju kolege na tom radnom mjestu. Što nam to govori? Da mi zapravo imamo urušenu primarnu zdravstvenu zaštitu, obiteljsku medicinu, ono koje bi trebala rješavati 80% zdravstvenih potreba naših građana. Ako se mladi liječnici zadržavaju u tom dijelu sustava mjesec, dva ili šest mjeseci dok ne dobiju nekakvu bolju ponudu, onda nam to govori jasno da pozicija obiteljske medicine, radnog mjesta obiteljskog liječnika nije atraktivna u sustavu, dakle da je najmanje atraktivna, a tu ne treba posebno govoriti, pa evo neki dan je i kolegica Ban Toskić iz KOHOM-a izašla sa podatkom recimo da ona ima nakon 27 godina radnog staža svoju satnicu od 10 ili 11 eura po satu, dakle to mladim ljudima nije atraktivno. I što onda imamo? Imamo 250 obiteljskih ambulanti bez liječnika u odnosu na mrežu koja je predviđena. Imamo još 150 pedijatara i ginekologa na razini primarne zdravstvene zaštite koje nam nedostaju. Dakle, to je reforma zdravstva. Učiniti ta radna mjesta atraktivnim za liječnike. Gledajte, bez liječnika zdravstveni sustav ne postoji. Mi ga možemo crtati na papiru i planovima, ali ga nema. Nema ko pružiti zdravstvenu zaštitu. I onda imamo okretanje piramide. Umjesto da primarna zdravstvena zaštita zbrinjava veliku većinu potreba stanovništva, ako nje nema, ako je nedostupna, ako je jednostavno nedovoljno liječnika u sustavu, onda se potrebe traže na višoj razini i onda imamo ono što viđamo, a to su prepuni hitni prijemi bolnica, dakle obrnutu piramidu gdje onda pacijenti izravno idu u bolnice jer jednostavno... A rješava li ovaj Berošev plan to i usvojeni zakoni? Pa gledajte, ova dva zakona od velika očekivanja su bila od tih promjena, međutim što se tiče strukturnih promjena, mi možemo reći samo da se radi o promjeni vlasništva bolnica, dakle ono najviše što gledamo što se mijenja u ovome. Najveće, dakle, županijske bolnice prelaze iz županijskog u državno vlasništvo i ukidaju se više od jednog doma zdravlja po županijama. Dakle, to je strukturna promjena. Međutim, na koji način će to unaprijediti sustav? Mi smo, recimo vidim to, ako se država, dakle, postaje vlasnik svih bolnica, onda može provesti objedinjenu javnu nabavu, može u konačnici raditi funkcionalne integracije određenih ustanova, odjela, djelatnosti po bolnicama, ono što je do sad izostalo. I to je jedna pretpostavka. Međutim, to je samo pretpostavka da nešto može uslijediti. Naravno da samo donošenje ovog zakona neće, odnosno već su oni i objavljeni i stupili na snagu, nije promijenilo ništa konkretno u ovom trenutku. Međutim, ono što se posebno propustilo učiniti, to je drugi zakon o obveznom zdravstvenom osiguranju, gdje je ostala ista priča vezano za HZZO, dakle jedinog državnog osiguratelja kojim smo svi obvezno osigurani, on je i dalje taj koji ekskluzivno određuje cijenu zdravstvenih usluga. Dakle, to je kao da vi dođete u dućan i kažete da ćete kupiti neki artikl po toj cijeni koju ste vi rekli. Ne koja je cijena koja je proizvođač ili trgovac rekao da košta, nego ne, vi ćete kupiti po onoj cijeni koju vi želite jer ste vi u toj poziciji monopoliste. S druge strane imamo podatke o padu broja stanovnika, nas je 400.000 manje nego prije 10 godina, kao i podatke o ono što se kaže broju liječnika po glavi stanovnika koji je viši. Onda kako sve ovo, mislim i sam ministar je rekao, čini mi se je upotrijebio riječ, nisu dobro raspoređeni, ima liječnika, ali nisu dobro raspoređeni. Da, ta izjava je zapravo kontradiktorna, ponekad mislim da je u toj izjavi rekao i da ima dovoljno liječnika, zapravo i na sastanku prekjučer i inače u komunikaciji prije kasnije rekao da nemamo dovoljno liječnika. Sad, dakle, mi nemamo dovoljno liječnika, ali da imamo dovoljno liječnika, mi ne bi imali 3 milijuna prekovremenih sati godišnje. Mi ne bi imali problem sa enormno velikom prekovremenom satnicom. Mi ne bi imali 250 obiteljskih ambulanti bez liječnika, dakle, da ih imamo dovoljno. Jel? A ovaj naš zahtjev u zakonu, podsjetit ću, uvodi predlaže i jedan model za privlačenje liječnika u manje atraktivne sredine. Ako niko neće ići recimo u Liku, na otok, u nekakvu ruralnu sredinu u Slavoniji raditi, tamo je predviđeno da se po uzoru na zakon o plaćama sudaca, mi već imamo jedan zakon koji regulira plaću u jednoj profesiji, tamo stoji da se ako se na nekom sudu nedovoljno sudaca ili ako se niko ne javlja na natječaj, da ministar pravosuđa može povisiti plaću za 50% na tom sudu da bi se privuklo ljude u manje atraktivne sredine. To smo rekli, ajmo kopirati ovo, ajmo kopirati dobre rješenja u zakon o radnopravnom statusu liječnika da bi jednostavno osigurali zdravstvenu zaštitu našim građanima.
Što se tiče pitanja, rekli ste oko nedovoljne raspoređenosti ili... Da, on je rekao da nisu dobro raspoređeni, a mi podaci govore da je to bolje. Rekli ste bolje, i o broju stanovnika, da često se u javnosti pojednostavi priča, imamo više liječnika, da, imamo ih više nego što je bilo prije, ne znam, 10 godina, isto vremeno imamo manje stanovnika, da, ali kad pogledate strukturu stanovnika, nama su Hrvatsku, nažalost, napustili i otišli van u inozemstvo većinom mlado, radno aktivno i relativno zdravo stanovništvo, dok se recimo broj naših sugrađana starijih od 65 godina samo u zadnjih 10 godina povećao za 15%. I samo jedan podatak. Zdravstvene potrebe su te koje trebaju zadovoljiti, zdravstveni sustav treba zadovoljiti, ne broj stanovnika. Dakle, zdravstvene potrebe. A zdravstvenih potreba, vi imate stanovništvo starije od 65 godina, to je otprilike 25% stanovništva, generira više od pola svih zdravstvenih potreba. Dakle, ako vam se broj naših starijih sugrađana povećava, to će višestruko povećati broj zdravstvenih potreba. I tu je jedan od odgovora na to pitanje kako to da imamo manje stanovnika, a više zapravo zdravstvenih potreba koje ne možemo zadovoljiti. Zato što imamo starije stanovništvo, cijela Europa starije, ne samo Hrvatska, koje generira puno veći broj zdravstvenih potreba. Naravno, tu je napredak medicine, produljenje životnog vijeka. To je sve, dakle, Hrvatska je dio Europe. U cijeloj Europi ono što vidimo je starenje stanovništva i nedovoljan broj liječnika da bi zadovoljio sve zdravstvene potrebe. I na kraju recite mi, onda rekli smo premijer ignorira očito zahtjev za sastankom s vama, vrijeđa li vas to kao struku? Mislim, već ste više puta vi i vaše kolege govorili o tome da mislite da niste to zaslužili i hoće li mu se to obiti o glavu? Pa gledajte, ja mislim da kad govorimo o liječništvu, a zakoni Hrvatski koji je donio Hrvatski sabor, kaže da je to struka od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku, da bi se trebali barem na godišnjoj razini sastati, pa čak i ako nema nekih većih problema sa predsjednikom Vlade. Dakle, s ministrom vrlo često, a sa predsjednikom Vlade, barem ako vam kažem da je zadnji sastanak s predsjednikom Vlade bio prije 3,5 godine, a da 3000 liječnika na Markovom trgu nisu bili dovoljan signal da nas predsjednik Vlade treba primiti, onda je zapravo tu i odgovor na vaše pitanje. Hvala vam, dr. Letić. Hvala vama.